Dobro, jel ti trebaš da pomoć? A svi ti ja sam kada se pita. E, da, da. Šta ću sa sobom? Jer ne vesele mene bez vas. Utaj mi se nekaj ono. Kad padne evo noć. Dok si vama s imena. Pozdrav, da. Mi smo u osiguranju, ovdje čuva. Čuvam ove, kao šta je Mirko. Kvarno, Richard, pa koje pozicije, šta? Ove godine u srpnju, povodom dana općine Marina, general Gotovina proglašen je i počasnim građaninom općine Marina. Gospodine generale, pozivam vas da se obratite nazočnima. Poštovana i draga obitelji Matijaš, gospodine župane Splitsko-dalmatinske županije, gospodine načelniče općine Marina, dragi prijatelji, čast mi je danas ovdje otkriti spomenik našem suborcu i prijatelju Andriji Matijašu Pauku, zamjeniku zapovjednika 4. gardijske brigade Hrvatske vojske. Na današnji dan prije 20 godina njegovo je ime postalo nit u pleteru hrvatske državnosti. Dva mjeseca nakon Oluje, Južni potez je operacija koja je stvorila uvjete za Dejtonski sporazum i time trajni mir na ovim prostorima. S tugom i ponosom se sjećamo tog vremena. Andrije i svih prijatelja. Očima zaprijete mače, što kraj tvog posmrtnog ljesa i ja kao dijete plačem, plačem. Moje suze za svih ispraćaja u grudima vjehu zatomljene. Prvi put mimo želje ili znanja, one su same potekle iz mene. A pričao sam ti one zime, kako vojnik ne smije plakati. I Dinara reče da time nikada neće prestati odzvanjati. Sada se čini nekako sama, ko da traži svoga generala. Više neću dati van suzama, zborit ću samo hvala, hvala, hvala tebi za zimu i ljeto, hvala za svetu slobodu našu, hvala ti prijatelju za sve to. Hvala generale Matijašu!